dobro večer, održali smo prvu sjednicu šireg predsjedništva nakon ljetne stanke. Raspravili smo sve aktualne političke teme u hrvatskom društvu, gospodarstvu, politici. Naravno da smo osvrnuli na ono što je bilo bitno tijekom ljetnih mjeseci. Izrazito smo zadovoljni sa rezultatima za sada turističke sezone, koja će zaista po svim ovim podacima koje vidimo biti i bolja kada je riječ o prihodima nego rekordna 2019. Po dolascima smo na 92, po noćenjima 96% 2019. što će znatno pomoći jačanju fiskalnih kapaciteta Hrvatske da se suoči sa ovom energetskom krizom i da suzbijemo inflatorne pritiske, dakle to je ono što je dobro. Također je vrlo pozitivno što smo imali rast BDP-a u drugom kvartalu od 7,7%, što znači da nastavno na onih 7 u prvom kvartalu, na ovako dobre pokazatelje u trećem kvartalu, možemo sigurno očekivati da će rast BDP-a na razini godine biti bolji od onoga što smo i sami predvidjeli, dakle držimo se one naše maksime, a to je da smo skromni u predviđanjima nego na kraju što bude isporuka rezultata. Naravno da smo se osvrnuli na ovu aktualnu krizu, odnosno aferu koja je vezana za ovaj slučaj u INI, dakle zlouporabe položaja, udruživanja pranja novca. Još jednom smo istaknuli ono što smo govorili cijeli prošli tjedan, dakle riječ je o aktivnostima skupine pojedinaca koji su prije svega institucije države, dakle Vlade Republike Hrvatske, Ministarstvo financija, Ured za sprječavanje pranja novca, Porezne uprave registrirale na temelju prijave banaka i to na temelju prijave na temelju zakonskog okvira koji postoji u Republici Hrvatskoj, reagirale, pratile situaciju, a onda su naravno na temelju njihove analize tijela kaznenog progona reagirala i napravila cijelu ovu akciju. Smatramo da je to loše da se tako nešto dogodilo, a isto tako dobro da su institucije države reagirale, da je novac, jedan dio već transferiran, zamrznut, dakle nije negdje nestao, prema tome nadzor koji je trajao svo ovo vrijeme imao puni efekt. Ponovit ću još jednom, ono što sam kazao neki dan i danas smo to rekli, dakle tri su dimenzije. Dimenzija jedna je kazneno-pravna koja će ići svojim tijekom, druga je upravljačka, dakle već sam kazao što se tiče upravljanja, ona više nema povjerenje Vlade kao jednog od suvlasnika, mi ćemo tu povlačiti poteze, u srijedu su dogovoreni kontakti sa drugim suvlasnikom, a to je sa MOL-om, gdje ćemo jasno iznijeti našu poziciju. Što se tiče treće političke dimenzije, njoj svjedočimo proteklih dana, gdje je dakle oporba udružena nastoji profitirati na ovoj aferi, što ja kao političar razumijem, ali s druge strane imamo jasnu situaciju da je riječ o pojedincima, ne nekakvom politički sponzoriranom, ne da Bože, organiziranom naporu koji bi se mogao pripisati bilo kome, a kamoli stranci ili politici Vlade koju vodimo. Protiv, imamo nultu toleranciju na korupciju i to znači da će suzbijanje korupcije se nastaviti bez obzira na stranačku pripadnost, ime i prezime bilo koga o kome se radi. Ko to nije dosad razumio, ne znam koliko će mu trebati da to shvati. Naravno da ćemo otkloniti sve ove oporbene inicijative za destabiliziranje parlamentarne većine Vlade, to se sve skupa ništa neće dogoditi bez obzira na performanse ili na što god oni budu htjeli, Vlada i koalicija su stabilni, naš prioritet su građani, naš prioritet je gospodarstvo, mi ćemo u četvrtak izaći sa paketom mjera, danas smo na stranačkim tijelima iznijeli konture paketa koji će biti pravedan, snažan, sveobuhvatan, koji će ići za subvencijama koje se tiču cijena struje, cijena plina, koji će isto tako limitirati rast cijena određenih proizvoda, koji će isto tako omogućiti da Hrvatska, hrvatski građani cijelu ovu jesensku i zimsku sezonu prođu na način da imaju dovoljno plina, dovoljno struje, a da budu u stanju to financijski iznijeti. Ja neću govoriti sada o detaljima plana, jer vam će biti predstavljen javnosti u četvrtak, sutra imamo konzultacije sa parlamentarnom većinom, imamo potom i konsultacije sa socijalnim partnerima, u srijedu ćemo to još izbrusiti na užem kabinetu i u četvrtak ćemo to predstaviti javnosti. Prema tome mi ćemo se fokusirati na ono što je bitno, što je važno i to je praktički ono što je bilo najbitnije danas. Naravno, dogovorili smo se za pripremu iduće sjednice Sabora, ona počinje iduće četvrtak, sa ustavnom roku, sa aktualnim prijepodnevom.
Vlada je uputila niz prijedloga zakona. Danas je, kao što znamo, 5. rujna, ne samo da je prvi dan škole, pa čestitam još jednom svim školarcima, svima koji su krenuli bilo u školu, bilo u vrtiće, želim im puno uspjeha, ali ujedno je prvi dan obaveznog isticanja dvostrukih cijena, dakle cijena u eurima i cijena u kunama, što je dodatno senzibiliziranje hrvatskih građana i potrošača na činjenicu uvođenja eura 1. siječnja ove godine. U svakom slučaju, mi svoj smjer imamo, svoje zadaće imamo i mi ćemo na tome ustrajati i baviti se onim što je za Hrvatsku, hrvatski građani i gospodarstvo bitno.